postoji jedna stvar. Točak koji se vrtio investiciono kao što u Srbiji, on je išao ovakvom brzinom, pa vi niste mogli zaustav. I samo lovite neke majstore, cijene, daj, kupuj materijal, ja sam isto dajem 5 šlepa na robi da potrošim novac. E, taj proces nije bio normalan. Da bi taj točak stao, on mora malo pomalo, malo pomalo. Konkretan primjer, ovaj hotel mi smo započeli, primjer. Izgradili smo i došla kriza. Nemamo prozore, nemamo soba, nemamo vrata. Nekako iz džepova, iz rezerve ćemo izvući, jer ga moramo završiti. Imamo dva smjera. Jedan da nam ga banka uzme, a drugi da ga završimo. Pa jebi ga, bit će umjesto 100 ljudi, bit će u 20 ljudi, nekako ćemo to gurat, pa reprogram duga s bankom, a ćemo ostati živi.